Pozdrav svima, danas ću pokušati ugraditi LED rasvjetu na kuhinju jer u noćnim satima nije dovoljna samo žarulja jer se pravi sjena od gornjih elemenata. Tu sam prije same ugradnje ostavio kabel i prekidač. Sve što vam treba da to uradite je ova LED traka, samoljepljiva. Ja sam morao kupiti dvije iz razloga jer moram na obje strane dovesti rasvjetu, a napon mi je na sredini. A jedna ova košta oko 10 eura, dok nekome platim da mi to sve zelemi, pa došlo bi na isto, pa bolje je kupiti odmah dvije. I još trebate nabaviti ovaj transformator, to je pretvarač električne energije, jer ova LED rasvjeta ne može raditi na običnoj kućnoj struji. Ovo ćemo morati presjeći. I tu ćemo razdvojiti ove dvije žice da ih možemo spojiti na pretvarač. I nakon što sam to uradio, sada je vrijeme da probušimo rupu sa donje strane, tako da kabel može proći gore. Rupu sam izbušio 10 mm. Provukao sam obe trake. Crvenu žicu sam spojio sa crvenom, crnu sa crnom. Obe crvene idu na plus V, a crna ide na minus V. Sada idemo na spajanje kućne struje. Prije toga moramo se uvjeriti da li su žice pod naponom. Obično je smeđa žica faza. Evo vidite, sada je pod naponom i to je jako opasno. Moramo ugasiti i provjeriti ponovo. Znači sada nije. Ako vas je strah, bolje da isključite osigurače. Smeđu uvijek stavljamo na L jer je to faza, plavu na N, a žuto-zelena je uzemljenje i stavljamo ovaj treći dio. Traku sam zalijepio. Kada razmjerite koliko vam je trake potrebno, jednostavno presiječete sa škarama na ovome bakrenom dijelu. To imate svako 3-4 cm. I to je to. Sada je trenutak istine. Gasimo svjetlo. Da vidimo da li će raditi. I evo ga. Ako vam je zanimljivo ovo što ja radim, možete se pretplatiti na moj kanal. I to je to. Hvala vam što ste gledali.